Nezaboravna adaptacija jedne od najvećih romantičnih pustolovina svih vremena. Osamljeni otok krije tajnu zakopana blaga i do njega se može samo jedrenjakom. Pođimo! Gorostas je stigao u zemlju liliputanaca. Pustolovinama nema kraja. Stoljećima stara baskijska legenda oživotvorena je u animiranom filmu koji oduzima dah. Topla priča o ljudskoj dobroti i prijateljstvu bila je ključem uspjeha ove fantastične bajke nastale u radionici Disneyevih animatora. Nastavak priče o mladoj indijanskoj princezi. Pogledajte kako se Pocahontas našla u Engleskoj i što se s njom tada zbilo. Kraljević postade prosjekom koji ne zna prositi, a prosjek kraljevićem koji ne zna vladati. Sinkronizirane video kasete, bogate animacije najljepši su blagdanski dar za vaše najmlađe. Pridružite se Palčiću, Palčici i Cvjetnim vilama koji se udružuju kako bi spasili dvorac kralja Richarda i svoju voljenu veliku livadu. Učite grčku mitologiju, uživajući u bogatoj animaciji. Pred vama je legenda o Herkulu, najjačem čovjeku koji je ikada živio. Anastazija, prekrasna princeza, naći će se u središtu dvorskih spletki. Naručite na telefon 01 66 09 999. Kada se jedan zec uputi u zemlju koja ne postoji, onda se zna da će biti nevalje. Ali kakve, ne slutite ni sami. Legenda o dobrom kralju Arturu, čarobnjaku Merlinu i dvorcu Camelot živi u srcima djece širom svijeta. Pogledajte zašto. Borba troje djece protiv podivljalog sjevernog vjetra puna je neizvjesnosti. Jedini saveznik bit će im more. Dobro se zna tko je kralj džungle, no ni on nije bez neprijatelja. Naručite na telefon 01 66 09 999. Tko još ne zna bajku o Snjeguljici i sedam patuljaka? Ali ova Snjeguljica je doista najljepša na svijetu. E, taj Jura, što li sve njemu ne padne na pamet? I kako će se iz svega toga izvući? Odgovor na ovo i sva druga pitanja potražite na sinkroniziranim videokasetama Blitz Baby. Naručite na telefon 01 66 09 999 i zatražite besplatni katalog u boji.